Budući da se radi o nepripričljivim složencima, ovo je zapravo govor s povodom. Iako neprijatelji hrvatskog naroda i države čine sve da zaborav prekrije i njegov lik i njegovo djelo i njegov posljednji čin herojskog samožrtvovanja za pravo svoga naroda na obranu, jednakost i ravnopravnost drugim narodima i slobodu. Ali na sreću postoje ljudi koji su već davno u sudbini ovoga čovjeka prepoznali kristalnu točku prelamanja ukupne hrvatske prošlosti, sadašnjosti i budućnosti, našeg povijesnog usuda i sudbine i ne dopuštaju da na ovog čovjeka, njegov lik i djelo, padne zavjesa šutnje. U ime hrvatskog naroda zahvaljujem našim autorima Miroslavu i Josipu, što uporno u javnost vraćaju ovu epsku priču jednog junačkog postojanja, veliki hrast hrvatskog dostojanstva, intelektualca i generala Slobodana Praljka. Pišući o generalu Praljku, profesor Pečarić je još davno razmatrao odnos hrvatske vlasti prema suđenju šestorici u Hagu i u tom smislu javno prozivao nerazumnu navodnu hrvatsku pravnu znanost. Naravno, i general zna da su oni postali to što jesu, kao i predsjednik države, upravo zbog toga što za interese svjetskih moćnika, a protiv interesa svoje države i svoga naroda, preferiraju nerazumnu pravnu znanost, završava navod. Za interese svjetskih moćnika, a protiv interesa svoje države i svoga naroda. Negde iz daljine čuju se udruženi glasovi pokojnog predsjednika Franje Tuđmana i Marka Perkovića Thompsona za judne škude, ali i ne samo za njih, za održanje društvenih odnosa i upravljanje nevidljive duboke države, za karijere i povlastice, za moć nad svojim narodom. Oni kao i predsjednik države, i ne jedan, nego posve sigurno dvojica. Prepušten sam sebi, izdano svoje vlasti i većine političkih elita, general Praljak ulazi u neravnopravnu borbu s haškim tužiteljstvom. Sam čini ono što je država trebala učiniti. Okuplja ekipe ljudi, prikuplja dokumente, tiska ih, da bi mu zahvalna država nametnula porez na objavljene knjige, te tako prikupljenu dokumentaciju proglasila šundom. Koji apsurd. I umjesto da te osobe budu zbog toga prognane iz hrvatske vlasti i administracije, jedna od njih izravno uključena biva promaknuta u ministricu kulture. I to je poruka. Kako da u tom trenutku čovjek ne osjeti gorčinu izdaje? Kako da u tom trenutku ne zazove Matoševe stihove posvećene vođi rakovačke bune Eugenu Kvaterniku? Tu leži div, naš stid i sram, što bješe kriv, jer bješe sam. Zbilja se to trenuci u kojima se čovjek mogao osjetiti samim. To se na trenutak moglo osjetiti u generalovim istupima na samom suđenju. Navodim, ili sam ja bio vojnik regularne vojske, hrvatske, ili sam bio rebel, ili sam imao vrhovnog zapovjednika, ili se on lažno deklarirao, ili napadač nije bio agresor, te je s punim legitimitetom ubijao pobunjenike i s punim pravom branio Ustav SFRJ. Utkan u povijesnu sudbinu hrvatskog naroda, Slobodan Praljak je svakog trenutka u haškoj sudnici svjedočio vlastito dostojanstvo i vlastitu hrvatsku sudbinu. Ponikao kao dijete jednog od hercegovačkih zavoditelja socijalizma, kojeg je narod pamtio po zlu, Slobodan Praljak u svojim početcima imao društveni privilegij i mogućnost karijernog uspinjanja do samih vrhova tadašnje komunističke vlasti. Kao vrhunski intelektualac, čovjek se završio na tri fakulteta, načitan, elokventan, s očajnim revolucionarnim zaslugama, mogao je s lakoćom biti zvijezda na političkom nebu bivše države. On je tu ulogu odbacio i prihvatio vlastitu, neizvjesnu, hrvatsku sudbinu, zagrlio je kao križ i otkupljenje. Njega su upravo knjige, druženje s umnim ljudima, nagnale da preispituje hrvatsku prošlost, sadašnjost i budućnost. Umjesto blještavila reflektora, birao je izgradnju vlastitog ljudskog hrvatskog puta. Htio je znati i imati, biti Hrvat na razini svojeg iskustva, hrvatskog kulturnog i političkog identiteta.
Demokratske promjene nudile su novu perspektivu i izvjesno je mogućnost borbe za samostalnu, demokratsku i neovisnu hrvatsku državu. I Slobodan Praljak je u tim gibanjima vidio ostvarenje hrvatskog sna. Umjesto mirnog razlaza i uspostave novih država u republičkim granicama, po češkom i slovačkom modelu i u skladu sa zaključcima Badinterove komisije, srpska politička elita na sve moguće načine pokušava sačuvati vlastitu dominaciju, a njezin agresivni dio vidi prigodu za ostvarenje velikosrpskih imperialnih ciljeva. Ratom pokušavaju onemogućiti hrvatsko samostaljenje, prisiljavajući Hrvatsku na daljnju pokornost u krnjoj Jugoslaviji. U suprotnom se prijetilo uspostavom zapadne granice Velike Srbije na crti Virovitica Karlova. Kad je postalo jasno da demokratska hrvatska vlast od osamostaljenja odstupiti neće, rat je buknuo svom žestinom i Velika Srbija je postala otvoreni ratni cilj. U tom se smislu jedino i mogu razumjeti sve one uspostave narodno-srpskih autonomnih oblasti u Hrvatskoj s idejom, kako to oni kažu, prisajedinjenja Republici Srbiji, što jasno razotkriva kreatore i izvođača ovih političkih ratnih operacija. Slobodan Praljak se u tim i takvim okolnostima stavlja na raspolaganje i umjesto zajamčenog uredskog djelovanja u Ministarstvu obrane bira odlazak na terenu Sunju. Zajedno sa svojim velikim prijateljem glumcem Svenom Lastom, u početku kani biti ohrabrenje mladim dečkima na liniji fronte, no uskoro će ga njegove organizacijske sposobnosti i osobna hrabrost pretvoriti u zapovjednika. I tu počinje njegov ratni put. Zov rodne Hercegovine, koje je dugovao i očev dug, nije mogao ne čuti. Bio je ovdje, jedan od nas, uvijek prvi, hrabar, racionalan, strastan i dostojanstven, izrastao u generala. Iako je svima znano da je bio prvi čovjek koji ima osjećaj za važnost starog mosta u Mostaru i da ga je upravo on dao zaštititi, moj pokojni prijatelj Ljubo Perić, koji izvršio tu zapovjed, o tome svjedoči u Haagu, na koncu će paradoksalno doživjeti da upravo se njega proziva za rušenje starog mosta. Iako je dokazao da tank HVO-a, koji je po iskazu svjedoka navodno gađao stari most, nije imao optičku vidljivost i nije ga mogao gađati, iako je dokazao s pomoć stručnjaka da je most miniran i po nalogu nekog drugog strmoglavio se u Neretvu, vezu između starog mosta i Praljka ni danas nije moguće izbrisati. Iako je otvoreno govorio, bez sustezanja, uvjeren u vlastitu nevinost, da prst njegovog vojnika vrijedi više od starog mosta, a i Haški sud je morao priznati da je s obzirom na korištenje mosta vojne svrhe, protivničke strane bio legitiman vojni cilj. Fama još uvijek postoji i unatoč svim činjenicama ne da se tako lako izbrisati. Ostaje samo da se prisjetimo onog čuvenog Pečarićevog poučka koji možda objašnjava razloge. Oni koji ne vole ovaj narod, najviše napadaju one koji su mu najedaniji sinovi. Slobodan Praljak je do kraja rata ostao na ovim prostorima i hrvatski narod opstao. Uključen u federaciju BiH u Washingtonu i BiH u Daytonu, doživljava gorku poratnu sudbinu, pokušaja da ga se pokušava i namjerava poraziti u miru. U tome ne sudjeluju samo domaće partnerske snage, prvenstveno navodno zabrinuti građani Bošnjaci, nego što je začudnije, voditelji projekta su pripadnici međunarodne zajednice. U tim i takvim okolnostima, osporavajući nam pravo na politički subjektivitet, na ravnopravnost i jednakost druga dva konstitutivna naroda, podiže se i optužnica za Praljka, Prlića, Ćorića, Stojića, Petkovića i Pušića, često skraćeno protiv šestorice ili nešto rijeđe, Prlić i ostali. Ta optužnica i osobito to suđenje, kako je vrijeme prolazilo, sve više je nalikovalo na suđenje jednom narodu, njegovom političkom vodstvu, njegovim političkim htjenjima, nadama, njegovom snu o slobodi. Sve manje je to bilo suđenje pojedincima, to je majstralno razotkrio u svom završnom govoru pred raspravnim vijećem Haškog suda general Slobodan Praljak. U nadahnutom govoru, njegovoj završnici, nakon svih iznesenih optužbi i nakon ponuđenih dokaza obrane, general Praljak je s potpunim pouzdanjem u činjenične dokaze obrane ostvrdio: nisam kriv. I ne mislim pritom na osjećaj krivnje. Hladno, racionalno, logikom koja je kritički provjeravana desetine puta, znam da nisam kriv. Časni sučan to neti,
Ako vaša presuda bude suprotna mom zaključku, ja ću, poštujući opće načelo o povrgljivosti svakog mišljenja, zaključka ili stava, otvoreno i hrabro preispitati svoj stav o vlastitoj odgovornosti. Obraćajući se jedinom sucu koje ga intelektualno uvažavao i držao da je pravno i moralno častan, izdvajajući ga kao da će najaviti ne samo završnicu ovog raspravnog govora, nego i ono znakovito završno obraćanje prije samog čina samožrtvovanja. Suci, Slobodan Praljak nije ratni zločinac, s prijezirom odbacujem vašu presudu. Nije bilo više časnih iznimki, ni časti u onome što su učinili. Tako govori čovjek kojemu je čast značila više od života. No daleko je to, još od tog presnog trenutka, još uvijek smo u Praljkovu pokušali da sucima uputi prigovor i naputak. Prigovor da su na ovom suđenju ne smije i ne može suditi narodu, nego upravo optuženim pojedincima. I upravo stoga ovako nastavlja u svom obraćanju časnom sucu Antonetiju, prihvaćajući opovrgljivost svakog mišljenja pa i svojega, makar ga nije gradio bez činjeničnih dokaza i nasuprot činjenicama, nego upravo jer ga je temeljio na činjenicama i svojoj ulazi u ratu. Ako spoznam pogrešku, navodim, izdržavat ću kaznu jer ste vi pravični, znat ću što sam mogao bolje, kako sam mogao bolje, gdje sam mogao bolje i kad sam mogao bolje, i to mišlju, riječju, djelom i propustom. I upravo je to ona točka upozorenja, da se u suđenju pojedincima, a ovo je trebalo tako biti, i optužnica i sud u vrijednosnoj procjeni onoga što se događalo i što je predmet optužnice, svakom pojedincu treba dokazati racionalno, vojno i pravno što je mogao bolje, kako je mogao bolje, gdje je mogao bolje i kada je mogao bolje, mišlju, riječju, djelom i propustom. Ako bi suđenje išlo u tom pravcu i opovrglo izgrađeno mišljenje o vlastitoj nevinosti, general Praljak je spreman prihvatiti presudu, pa ma kakva ona bila. Ako me uvjerite, ako me ne uvjerite, ako vaše tumačenje činjenica bude nedovoljno dobra ili pogrešno primijenjena spoznaja neke od društvenih znanosti, pa postane moguće ono što nije bilo moguće, pa postane jednostavno ono što nije jednostavno, pa moć da se nešto učine postane prosta zamjena za želju ili htjenje, onda će ja biti u zatvoru samo zato jer je sud sila, a to nije zbilja ništa novo. Nažalost, ovo proročanstvo završnih riječi pred raspravnim vijećem se potvrdilo. I ne samo to, nego niti novi krug dokaza o krivici uopće nije naveo niti jednu činjenicu onog tipa koje bi bilo logično za suđenje pojedincu. Dokaze o tome što je mogao bolje, gdje je mogao bolje, kada je mogao bolje i kako je mogao bolje. Završne riječi u tom govoru pred raspravnim vijećem bijehu također znakovite. Mojih pola sata je isteklo. I ne samo pola sata. Čitav život jednog časnog čovjeka, briljantnog uma i čovjeka koji se nije mogao pomiriti s nepravdom. I ne samo o osobnoj krivici. Kao nitko drugi znao je da to nije samo presuda pojedincima, nego presuda jednom narodu. I stoga, osim čina samožrtvovanja, nije imao drugo rješenje kako bi uho bešćutnosti svijeta rekao da jedan mali narod ima pravo na svoju obranu, jednakost i ravnopravnost drugim narodima i da žrtvom svojih najboljih sinova zaslužuje slobodu. I danas, kada znamo epilog haškog sudovanja, kad iz njega izrasta čovjek s čašicom otrova u ruci, kada uvjeren u osobnu nevinost i još više uvjeren u pravo na slobodu svog naroda, s prijezirom odbacuje presudu suprotnu logici prava čovjeka i naroda, mi moramo zastati i upitati se. Je li ovo javno samožrtvovanje bilo uzalud? Kolika je naša kapljica u čaši otrova i je li i ova žrtva uzaludna? Što smo u stanju učiniti da se pravda ispuni i naš narod uistinu ostvari vlastitu slobodu, jednakost i ravnopravnost druga dva konstitutivna naroda? Očuva Hrvatsku državu i tako sigurno kroči u budućnost. Da bi to bilo moguće, potrebno je uistinu iz srama i nemoći krenuti prema pouzdanju vlastite snage u spremnost na žrtvu i još jednom čuti Matoša i do kraja u Praljkovu slučaju primijeniti onu njegovu. Tu leži div, naš stid i sram, što biješe kriv jer biješe sam.
taj sokol siv, svog doma plan, i sad je živ i vođa nam. I sad se negdje valjda u pozadini, treba je čuti širokobriješka zvona. Uvijek kad čujem njihov glas, znam da je vrijeme za molitvo i mir. Hvala na pozornosti, svako onda.